U kulturnom centru u Bistri otvorena je skupna izložba Bistranske udruge likovnih aktivista. Vrijedilo je truda, vidi se po broju posjetitelja. Uglavnom, većinom su to došli naši prijatelji, rodbina, poznanici, kojima je stalo do nas, naravno, i vole vidjeti ono čime se mi bavimo u slobodno vrijeme. Treća ova skupna izložba, ukupno ih imamo 5 u 4 godine od kad udruga postoji. Ne? Izloženo je 50 slika raznih tema i tehnika slikanja članova udruge. Ovo mi je 6. izložba. Treću sam imao do sad samostalnu, ovo je sad preko udruge ULAP, čiji sam i član. Crtam od osnovne škole, tehnika crtanja mi je ulje, uljani pastel na papiru. I ovaj put sam stavio malo ljubavnu tematiku. I zato dominira ovako crvena boja. Mnogobrojni posjetitelji uživali su u izloženim dijelima, iako većina umjetnika nisu akademski slikari. 80% članova je samoukih slikara, međutim to ne umanjuje njihova umjetnička dijela koja stvaraju. Dapače, sve što se radi od srca vrijedi puno, puno više od diplome. Možda nakon ove izložbe bude i još koji otkriveni talent među vama. Odnosno da se i vi malo ohrabrite da nam pokažete što vi radite unutar svoja 4 zida. Svi ti naši slikari, anonimci da ih tako zovemo, koji imaju prekrasne slike, a mislim da se tu i to vidi, i prekrasne radove gdje se čovjek čak iznenadi da su bili anonimci, da nismo ni znali da ti ljudi imamo u susjedstvu i da žive u našoj općini. Evo je jedna dobra prilika da upravo pokažu to sve, svoj trud i rad koji su kroz ove godine nacrtali. Izloženo je ovom prilikom veliko bogatstvo motiva i izraza. Bistranska udruga likovnih aktivista nada se da će prirediti likovne radionice koje će stvoriti još djela na ponos općine Bistra.